Ponosan sam na jednu činjenicu ovih 100 dana, što banjalučka priča nije postala samo banjalučka. Postala je priča i cijele Republike Srpske. Postala je priča cijelog regiona i mnogo više od toga. Banja Luka je postala mjesto na koje se drugi ugledaju. Novi gradonačelnici, novi načelnici prvo što krenu da rade ono što je Banja Luka već počela da radi i da čini. Banja Luka je postala jedan primjer i proces za koji sam potpuno uvjeren da će ući, pazite, u udžbenike istorije. A znate kako? Kada kažete, znate, nešto je nečeg Piemont, to znači simbol slobode i želje za promjenama. Banja Luka i banjalučke promjene bit će sintagma koja će odzvanjati mnogim udžbenicima regionom, pa kogod da krene u promjene reći će se, a vidite, idete putem onih banjalučkih promjena. Banjalučke promjene. Prosto Banja Luka je postala toliko povezana sa riječ promjena, pa kao da je to jedna sintagma, jedna fraza koja je duboko ukorijenjena. I na to sam ponosan